Evo, želim vas sve pozdraviti na početku. Hvaljen Isus i Marija, dragi mladi, draga braće i sestre. Ovdje prije možda 20 godina bio sam ja među mladima. Imao sam priliku ovako slušati ovdje vjeronauk, bilo je jako zanimljivo, tako da mi je srce malo uzigralo kad sam ovdje među vama, jer stvarno je to jedno posebno vrijeme. Jako izazovno vrijeme za vas, ali izuzetno blagoslovljeno. I želim večeras progovoriti o nekim temama, o jednoj temi identiteta, koju neću govoriti samo iz nečega što sam naučio ili vidio, nego iz vlastito proživljenog života. I želim to podijeliti s vama, jer je pred vama budućnost koju možete jako, jako dobro iskoristiti. Naš život je započeo našim, možemo reći, začećem. Mi se ne sjećamo našeg rođenja, ne sjećamo se začeća. Sjećamo se nekih stvari od neke dobi, možda tamo 4, 5, 6 godina, neki imaju možda trenutke i prije. Često, kad sam razmišljao kako započeti o ovoj temi, razmišljao sam o čovjeku koji je izgubio dokumente, ne samo da je izgubio dokumente, izgubio je pamćenje, jer je doživio jedan udarac u glavu, pronašli su ga, oporavili su ga u bolnici, on se probudio, ali nije znao tko je. Jako je bilo ovisilo o tome koji će ga ljudi uzeti sebi, da probaju potruditi se, pronaći njegov identitet. Ako nemaš osobno, ako nije tvoj otisak prsta uveden negdje, tko si ti? Tko si ti ako ti je identitet izgubljen ili bolje još čak rečeno ukraden? Ne znam da li ste imali ikad razmišljali o tome da netko ti možda pokušava ukrasti tvoj identitet. Evo vidite, mi vidimo u Svetom pismu i crkva nas to i naučava, od početka, od Edenskog vrta je ta borba upravo za identitet. Đavao u liku zmije dolazi Adamu i Evi i govori im biti ćete kao bogovi. Pokušava im promijeniti jednu sliku, sliku tko su to oni i sliku onoga što oni trebaju biti. Ono što je najgore i najveća laž je kad ti ponudi nešto što je istina samo na krivi način. I glavna, na neki način, naš zadatak kroz ovaj svijet je spoznati do kraja tko sam to ja, a da bi spoznao tko sam to ja, moram spoznati otkud sam izišao, koji su moji dokumenti. Može se dogoditi ako si ti onaj koji si izgubio svoje sjećanje, kao ovaj što je imao udarac u glavu pa je bio u bolnici, mogao je biti najveći bogataš. Ali šta mu to vrijedi ako nema dokumente, ako nema znanje i ako to ne može dokazati? Znači, može živjeti kao siromah i izgubiti se u ovom svijetu. Isus dolazi u pustinju i đavao ga kuša. Sjetite se kada ga kuša, nakon krštenja u Jordanu. Na krštenju u Jordanu, gdje smo svi mi u Kristu kršteni, Bog Otac se objavljuje, ovo je moj sin ljubljeni. Nešto govori, možda što mi zaboravljamo, jer znamo našeg gospodina Isusa Krista, on je sin Boži, ali to je ujedno njegov identitet. Vidimo kasnije, dolazi u pustinju i đavao ga kuša odmah i govori mu, ako si sin Boži, učini to i to. Kao da želi te natjerati da ti trebaš to dokazivati. Da se ti trebaš boriti za svoj identitet na način da ga opravdaš. Ja ne znam koliko ste puta imali priliku vidjeti vi mladi, pogotovo možda neka djevojke, kad ti kaže dečko ili netko, ako me voliš, učinit ćeš to za mene, to i to, ako me voliš. To može biti nešto iz šeste Božje zapovjedi. A da li je to zaista onda prava ljubav i prava istina od onog koji ti to govori? Evo to vidimo već kod Isusa, gdje dolazi se ta kušnja i ta kušnja se događa nama svaki dan. Ja se sjećam svog života, od kad znam za sebe, dolazila su pitanja, tko si to ti? Toliko puta su dolazile nekakve odbačenosti, nekakve ideje da si promašen, možda ti je život u teškim situacijama. Dalje, postavlja se pitanje, što to određuje tvoj identitet? Malo prije sam spomenuo, da li je to tvoj otisak prsta? Da li je to tvoja visina, tvoj izgled? Da li je to možda ono što te definira, tvoje ime i prezime, tvoji roditelji,
tvoja iskustva, možda onaj stupanj znanja koji si završio, tvoj fakultet ili uspjeh koji postižeš, da li je to tvoj identitet? Koliko novaca imaš, koji auto voziš? Sve to prolazi, braćo i sestre. I mi možda nekad ne prepoznajemo da trebamo kopati još dublje i spoznati što je to, što je ono, koji je moj pravi identitet. I danas imate situacije da se mladi ljudi i stari ljudi poistovjećuju, jesam li ja ono što radim? Da li sam ja student, kći? Jesam li ono što sam postigao? Ili kako je rekao malo prije naš brat, Bože, jesam li ja ono što drugi ljudi misle o meni? Tko sam to ja? Da li trebam još više toga činiti u svom životu da bi bio bolji? Ili sam već jako, jako dobar u očima onog koji me ljubi? Evo, kako pogledate, približit ću vam to, ja kad sam promatrao svoj život i ovu temu, volio sam jedan jako, jako zanimljiv crtić, ne znam jeste li ga ikad gledali, zove se Zlatokosa. Ko možda gledao taj crtić? Malo ruke u zrak. Evo, ima vas nekih. I znate možda o čemu se radi, ukratko ću vam to prenijeti. To je jedna djevojka plave kose, koja je imala jako dugo plavu kosu i od kad zna za sebe je živjela svoj život u jednoj kuli i nigdje iz te kule ne izlazila. Bilo mi je jako lijepo. I za nju je brinula njezina majka. Sve mi je omogućavala, tepala joj je. Međutim, ono što je bilo zanimljivo, da ta njezina majka u biti nije bila njezina majka. To je bila jedna zla vještica koja je nju ukrala kao malo dijete, kao malu bebu, otela je od svojih roditelja i počela joj glumiti da je ona njezina prava majka. A ono što je najzanimljivije, ona je zaista bila, u tom crtiću, ona je bila kraljevna, princeza. I ta zla vještica je mrzila njezine roditelje, htjela im se osvetiti. Kako se mogla najlakše osvetiti? Tako što si, dok je bila ova malena, ukrala je to dijete, ona se nije mogla više sjećati svojih roditelja, kako su oni izgledali, kako su oni dobri bili, što su oni imali planove za nju, nije znala svoj DNK. I što se dogodi? Ona njoj cijelo vrijeme laže. A njezini roditelji koji je neizmjerno ljube, oni cijelo vrijeme čeznu za njom. Cijelo vrijeme čeznu za njom. Čeznu za njom. Plaču i žele da se njezina kćer vrati. Ona ju je hranila i na neki način njezinu taštinu, njezin nego, hvaleći njezinu ljepotu, njezine duge kose. U jednom trenutku kad je ta vještica negdje, odnosno ta njezina lažna mama otišla, ona je uspjela se spustiti, nešto je zanimalo, počela istraživati, otišla je iz tog i počela tražiti svoj put. Nakon je došla do toga da je upoznala svoje roditelje, kako to već ide u priči. Ne znam da li vidite istu priču o našem identitetu, o tvom identitetu. Ti nisi, mi smo na neki način, možemo reći, svi usvojena djeca naših roditelja. A tko je naš pravi otac? Tko je tvoj pravi otac? Tko je onaj koji te neizmjerno ljubi? I vidite, od početka, od Edenskog vrta, đavao dolazi, ta zla vještica, i pokušava prikazati Boga, tvog oca, kao nekoga koji ima neke čudne planove s tvojim životom. I želi ti ukrasti, ubiti cijeli tvoj život. Ako ti ukrade da je tvoj otac onaj koji te neizmjerno ljubi i da daje svog sina, jedinorođenca, daje svoj život za tebe, on će ti ukrasti sve, ukrasti tvoj identitet. I što ti preostaje? Kad je čovjek ukraden identitet, njega je lako manipulirati. Ako jednom narodu ukradete njegovu povijest, što danas vidimo gdje se pokušava narodima ukrasti povijest, da se ne sjećaju svojih heroja, da se ne sjećaju onih koji su se borili za njih, ne samo u ratovima, nego oni koji su pokazivali istinske prave vrijednosti, onda narod gubi svoj identitet i lako je s njim manipulirati. Znači, izbriši mu povijest, maknu si mu korijene. Tako vam isto, braće i sestre, sa duhovnim životom. Ako ti ne znaš otkud si izišao, ako ti ne poznaješ svog Boga kao svog ljubljenog oca, imaš problem. Netko ti u tvojim mislima, kroz čak vlastite roditelje koji su također grešni, kroz tvoje djetinjstvo, kroz cijeli tvoj put, može šaptati koje kakve stvari.
da ti ne vrijediš, da moraš zaslužiti da bi te netko volio, da moraš biti lijepa, jer samo su te hvalili kad si bila lijepa, možda kad si samo za, i zato te dan danas možda prikazuješ svoj, ono, želiš da te ljudi vide. Ili te je netko hvalio samo tvoj uspjeh, a ne ono što ti u biti u srži jesi. Čak i ako pogriješiš, čak i ako padneš, istinski otac ljubi svoju djecu. Pogledajte samo nebeskog oca, kad se onaj izgubljeni sin vratio k njemu, on je trčao i pao mu u zagrljaj. I ono što je najzanimljivije, taj otac nije čekao da se taj sin opere, da ode na ispovijed, da promijeni odjeću, nego još smrdio po onim sinjama, a on mu pada oko vrata. To je naš nebeski otac. I sad vidimo, crkva nas uči da je posljedica istočnog grijeha duboko u nama ostavila posljedice u svakom djetetu, u svakom čovjeku, tako u tebi i u meni, da je Bog onaj koji je daleko, to je prva posljedica, da je on negdje gore. Ja se sjećam svog života prije, ja sam znao, išao sam na vjeronauk, slušao sam svećenike koji mi govore o Bogu, želio sam ga voljeti, ali on je uvijek bio negdje gore. Kad su došli problemi, glavno je pitanje bilo, a Bože, gdje si ti? Trebam te, gdje si ti? Gdje si ti kad je teško, jel? I druga posljedica istočnog grijeha je, kaže, nepoznavanje Boga. Što znači nepoznavanje Boga? Ne samo, jedno je stvar, jedno znanje koje mi znamo o njemu, a druga stvar je upoznavanje njega na razini duha, na razini našeg srca. Da ga mi možemo primiti istinskog onaka kakav on je. I braće i sestre, neprestano nam se nude laži. Neprestano ti se nude laži. Jer ti uvijek netko pokušava ukrasti tvoj identitet. Volio bih da promisliš, sad ću pročitati samo neke riječi, neke stvari koje označuju laži, koje pokazuju da li, kako nas đavao vara i kako ti krade tvoj identitet. Recimo, jedna od laži koja ti nudi je, kaže, da ti nisi dovoljno dobar. I uvijek misliš u sebi, pa nisam dovoljno dobar. Da sam malo bolji, Bog bi me uslišio. Da sam još malo bolji, Bog bi me uslišio. Što mislite, da li Bog nas gleda tako da mi trebamo zaslužiti njegovu ljubav? On nije rekao da će oni koji su bez grijeha, bez ičega nešto dobiti, nego samo jednostavno onaj koji ga s vjerom zaišta. Koji ima, kako možemo zaistati nešto s vjerom? Jedino ako imaš povjerenje u onoga kojega tražiš. Imate situaciju da su Izraelci trebali ući u obećanu zemlju i Bog im je želio dati tu obećanu zemlju. Međutim, kad ih je Mojsije vodio kroz pustinju, ali koji je bio problem? Oni nisu ušli u obećanu zemlju, lutali su tom zemljom i cijelo vrijeme su govorili, Bog je onaj koji nas je izveo u ovu pustinju da nas tu ubije. Koji je bio glavni razlog zašto oni nisu mogli ući u puninu u obećanu zemlju? Jer su imali krivu sliku Boga. Oni nisu mogli prepoznati da je on taj koji ih voli, on je taj koji ih vodi kroz pustinju, koji ih je proveo kroz crveno more, koji ih izbavlja od svih neprijatelja i koji će na kraju sve njima providjeti, pa i u pustinji. I glavni razlog zašto nisu ušli je zato što mu nisu vjerovali. Ono što je druga laž koju nam đavao nudi je da te tvoja prošlost, kako si živio i što si pogriješio, da te to definira. Da si to ti. A Božja riječ u drugoj poslanici Korinćanina nam kaže suprotno. Da smo u Kristu nova stvorenja. Čim se pokaješ, čim mu kaže žao mi je, on trči tebi u susret. Čak i prije ispovijedi. Naravno da u ispovijedi primamo sakramentalno odrješenje grijeha i milost susreta ponovnog s Bogom. Koliko puta si čula nikome nije stalo do tebe? Ni otac, ni majka te ne vole. Ili ružne riječi od vaših roditelja. Riječi koje možda oni nisu imali. Zašto su njihove riječi takve? Jer oni isto to nisu primili. Ja se sjećam iz svog djetinjstva, svega onoga što sam prošao. Onaj koji te okružuje, ako on nije primio, šta će ti dati? Kaže, sve Božja riječ onoga što je njegovo srce puno. Ako je osoba puna odbačenosti, šta će tebi dati? Pa dat će ti odbačenost. Ne zato što to možda hoće, nego zato što ne zna drugačije. A Bog upravo nas želi vratiti na izvore, na korijene. I zato vidite onu situaciju, onu sliku prispodobu, kada Isus govori o onom čovjeku koji iziđe i posije dobro sjeme na svojoj njivi. I kaže, dokle je
dok su vlasnici i gospodari spavali, kaže, iziđe zli sijač i posije loše sjeme. I pomiješalo se kukolj sa žitom. Ali je jako slično i vi to ne možete baš razlikovati. Znači, kukolj je jako sličan kad raste žitu. Ono što jedino razlika je kada napravite kruh od njega, da ti kruh više nije onak fin, nego postane trpak. U ustima je odvratan. I zašto to spominjem? Zato što kada se posije to loše sjeme, kada su to domaćini spavali? Ako imate njivu koja je prazna, znate što je njiva koja je prazna? Evo jedno od tumačenja. To ste vi kad ste mala djeca. Dok si još u majčinoj utrobi, dok se rodiš, dokle nemaš razvijen svoj razum, razbor, da možeš razabirati dobro od zlog, da možeš uzimati ono što je dobro, nego možeš vrlo lako povjerovati u laž. Može biti dovoljna jedna situacija da nekoga slomi, da te netko krivo pogledao i ti misliš da ti više ne vrijediš. Neki kažu tvoj identitet ovisi o svijetu i mišljenju drugih. Jel? Znači, mislimo što će drugi reći nama, kakva će biti, ne znam, moje slavljenje, kakva će biti ova moja sad vama nagovor, je li to nešto dobro? Znači, ta borba da mi mislimo što nam drugi misle o nama je isto jedno pokazatelj da nam nešto krade identitet. Jer ako si ti njegov ljubljeni sin i njegova ljubljena kćer, pa tebe nije briga kakav ćeš ispat pred drugima. Tebe uopće to nije bitno. Jer ti ne mjeriš po onome kako drugi gledaju na tebe. Ti znaš kako te Bog gleda, koliko te voli, i da je sve spreman učiniti za tebe, jer je već sve dao za tebe. Onda imate situaciju gdje je laž da ne možeš naći sreću, puninu, samo u Bogu, u Božjoj volji. Nego trebaš naći malo sreću u ovom svijetu, užitak i druge laži. I na kraju kad to živiš, ti vidiš, pogledajte sve najpoznatije zvijezde, današnjice, bogate, poznate, ovakve i onakve. Jesu li ti ljudi sretni? Na kraju vidite da većina njih su teški ovisnici o bilo čemu. I nema radosti, nema mira, samo težina. Šta im je donijela ta laž, ta slava? Ništa. Zatim, laži da su drugi bolji od tebe. Možda su roditelji došli u situaciju pa su rekli, sestra bolje uči od tebe ili brat je ovakav, ti nisi ništa napravio. A nisu ti znali pokazati tvoju vrijednost. Jedna još od laži koje đavo nam nudi je možeš sve sam, ne treba ti Bog. Ne treba ti Bog. Koliki danas ljudi misle, pa meni Bog ne treba. Što će meni? Najveća laž, Bog je tamo negdje gore. Boga nije briga za moje probleme. Ja se sjećam moje iskustvo kad sam bio klinac, gdje je bilo u obitelji određenih problema. Obično su ti problemi znali biti baš pred Božić, baš pred neke blagdane, ne znam da li ste vi to možda kad primijetili, ali ljudi to znaju primijetiti. Kad nastane nekakav nemir, nekakva svađa, nekakva prepirka, vrlo često je to baš u oči nekih velikih blagdana. Pogotovo Božića. I sjećam se kao dijete, kad mi je bilo jedan put, kad sam to promatrao, bilo mi jako teško. I rekao sam, gospodine, ono, molio sam, došao sam, kleknuo se, molio sam, Bože, pa zašto ovo, pa zašto si nas ostavio, ono, pomozi nam, ne možemo više. Izgledalo je da nema nade. Izgledalo je da nema nade. I sjećam se kao klinac, mali sam bio, u jednom trenutku spustila se takav mir u moje srce. Takva dubina, prisutnost. Ja to tada nisam znao da je to Duh Sveti, da je to Božja prisutnost. Ali ja sam tada samo znao u svom srcu, biće sve dobro. Biće sve dobro. Biće sve dobro. Zašto? Bog je vidio moju potrebu i borio se za mene. Jer mu je bilo stalo. Duh Sveti je Duh branitelj. I on se bori za nas, daje nam različita nadahnuća, da nas obrani od svih ovih laži, od svih ovih podvala, tih mamaca na koje nas zli želi upecati, na koje nas želi odvojiti od Božje ljubavi. Mogu bi nabrajati jako puno ovih laži. Znači, recimo, ono, spomenuo sam, dobivate svoj identitet iz onoga što ste učinili. Ali ne, ti dobivaš identitet iz onoga što je Bog učinio za tebe. Što je Bog učinio za tebe? Umro je na križu, postao je čovjekom da bi ti postao... Jel se bojite možda to čuti ili reći?
da bi ti postao Bogom. To kaže katekizam katoličke crkve. Bogovima, novi prijevod katekizma koristi riječ bogove. Zašto? Jer kaže sveta Katarina Sijenska, naučiteljica crkve, da je Bog svakoga od nas kad je stvarao, znači Bog Otac joj se objavljuje, imala je dar lukucije, dar unutarnjeg govora, i Bog Otac joj se objavljuje i govori joj, doslovno diktira knjigu Dijalog, i kaže joj da je svakog čovjeka kojeg je stvarao Bog Otac, uzeo je komadić svog srca i poslao ga u ovaj svijet. Znači, dio sebe, dio Boga Oca si ti. Možeš to prihvatiti? Da je dio Božji, tvoj duh je proizišao iz njegovog srca. I zato Bog kaže da ljubomorno čezne za duhom kojega je dao u nas. Vidite, svaki otac i majka koji imaju djecu svoju, kaže, vole ih jer su na neki način izišli iz njihovog krila, iz njihove ljubavi ili čega već. Ali ih vole kakvi god da jesu. A vidite, Bog ne samo da je izišlo tijelo, nego tvoj duh, znači tvoja iskonska, tvoje srce, ona nutrina, ono što ti zaista jesi, potekao je od Boga. I zašto se đavao bori protiv tebe, protiv nas, da nam ukrade identitet? Pa upravo zato što zna i on mrzi Boga Oca. Kako će on naštetiti Bogu Ocu? Jer ga je izbacio, jer je bio pobunjen, jer nije želio biti dobar, vrlo jednostavno. Kako mu može naštetiti? Pa upravo na način da mu našteti onima koje on najviše voli. A koga najviše voli? Pa voli svoju djecu, voli tebe. Toliko te voli. Kako će ti naštetiti? Kako će mu naštetiti? Ukradi mu identitet. Ukradi mu istinsko znanje o tome i spoznaju unutarnju tko je to on. Tko je to Niko? Tko sam ja? Jedan primjer jako dobar koji sam ovdje stavio je, imate jednog Daniela, proroka Daniela u Starom Zavjetu. On je bio odveden skupa sa drugim mladim ljudima poput vas, bio je odveden u izgnanstvo, u ropstvo, u Babilon. I tamo je bio prisilno odveden od svoje obitelji. Znači potpuno odveden od svoje obitelji. Međutim, ta isti Daniel i ono što je poticaj tebi i meni, nije kompromitirao svoja uvjerenja i svoje principe. Bio je prisiljen uzeti novo ime. Znate da se zvali Baltazar, kako već, da ih sad ne nabrajam. Međutim, on nije dozvolio da promijeni se ono tko on je i u što on vjeruje. Bez obzira što mu je bilo izvanjski promijenjeno ime. Zamislite, bio je prisiljen učiti stranu kulturu i jezik. Jezik ovog svijeta, poganski. Međutim, on nije htio jesti njihovu hranu. Sjećate se, on je to odbio. Nije se hranio time. Bio je prisiljen služiti bezbožnom kralju i u poganskom carstvu, ali nije služio njihovim bogovima. Nije se htio pokloniti bogovima tog vremena. I to je primjer vama, to je put nama. Kako nas Bog pozove da budemo oni koji ne idu ni struju, nego idu, plivaju uzvodno i žele biti ono što oni jesu. Mnogi mladi danas samo se prepuštaju struji, ali vi niste takvi. Ti nisi takav, brat i sestra. Ti si onaj koji želi plivati uzvodno. Želi otkriti koliko je voljen. Jer ako ne otkriješ koliko si voljen, koliko si ljubljena, kako ćeš moj dragi drugima ljubav? Kako ćeš moj drugima biti sol i svjetlo na što si pozvan? Ti si pozvan biti drugi Krist. Biti pozvan njegov ljubljeni sin, ljubljena kćer. Biti dio presvetog trojstva. U Kristu Isusu, Krist je uzeo ljudsku narav da bi nama dao božansku narav. Sjetite se što kaže u Svetom pismu. Da se još nije očitovalo što ćemo to biti. Da će se to tek očitovati na sudnji dan. Da ćemo biti slični njemu. Kaže Sveto pismo da ćemo mi suditi anđele. Pa daj zamislite to. Pa ko smo to mi? Tko si to ti? Jel mi možemo uopće predočiti si koja je to veličina koja je nama pripremljena, koja nam je dana? A sve u ovom svijetu je uročeno, to je možemo reći jedna teorija zavjere, je napravljena duhovno kroz naše odrastanje da te ukrade
od onog koji te neizmjerno voli. Poput one vještice koja je te popila jednu kulu, tebi u toj kuli dobro, u toj imaš dugu kosu, trčiš za ovim ili onim što smo malo prije spominjali. Međutim, unatoč svemu, kaže Božja riječ, da je nemirno srce naše, to kaže Sveti Augustin, što god napravilo u ovom svijetu, kaže, nemirno je srce naše dok se ne smiri u tebi, Bože. Dokle ne otkrije tebe i tvoju ljubav. Spomenut ću knjigu Pape Franje, Bog je mlad, gdje on upravo definirao i definirao najveći problem društva današnjice i to je nazvao sindrom, to je takozvano iskorijenjeno društvo. Ono što sam malo prije spomenuo za narod koji mu je ukraden identitet. I kad imamo iskorijenjeno društvo i iskorijenjenu jednu osobu koja ne zna tko je, ne zna vlastiti identitet, koja nije u miru, koliko je do nje sa svojom obitelji, sa svojim roditeljima, ona je podložna valovima, trendovima, strujanjima koja idu na koncu u krivi smjer, osim ako nisu od Boga. I ti mladi ljudi koji nemaju korijenje, oni se tome ne mogu oduprijeti. Jer to dolazi kao ideja, kao trend. I ostavljaju razorne posljedice. Kad pogledate sve to pismo i Židove, oni, židovski i biblijski pogled na identitet, nekako se, koji se proteže kroz Stari Zavjet i Novi Zavjet, odnosi se na razlikovanje identiteta. Kada je osoba, sve to pismo to prepoznaje, rob, najamnik ili sin? Sad ćemo, kratko ću ispomenuti. Znači, rodovski mentalitet u nama je osoba koja je u strahu od svog gospodara, to možemo znati od našeg Boga, i čini stvari da zadobije njegovo milosrđe. I recimo da ne završi u paklu. Da ne dobije nekakvu kaznu ili slično. To je mentalitet roba. A mentalitet najamnika je, za razliku od roba, on je shvatio da u biti ima neku korist od Boga, od tog gospodina, jer je on onaj koji daje nagradu i nagrađuje. I to su ljudi, to su profili ljudi koji shvate, ako ja učinim to i to, ja ću od Boga dobiti to i to. Imam nekakav interes, jel? Učinit ću to da bi dobio nagradu. I to je legitimno. Ali nije u potpunosti dobro. Zato što nikada ne dolazi ta osoba do identiteta sina. To možemo u Svetom pismu jako dobro vidjeti onog starijeg brata koji je neprestano radio i bio u polju, ali kad uopće nije poznavao oca, otac mu kaže, sinko, sve što je moje je tvoje. On to ne vidi. I još prigovara, zašto mi ni jareta nisi dao. On mu kaže, pa zašto nisi uzeo? Kako je mogu uzeti ako nije poznavao, nije bio svjestan da je to njegovo? I upravo, znači, taj sav sin je onaj koji je blizu zagrljaja oca, razumije Božju ljubav, njegovu ljubav i sve što radi, ne radi iz koristi kao najamnik, nego to radi iz uvjerenja jer je vidio da je to dobro. I da sve što je očevo je njegovo i zna da radi to za sebe. Evangelizacija, sve što radimo, vi mladi koji svjedočite, ne radite to samo za crkvu, za Krista, to radite za sebe. Jer je to vaše, to je vaš dom. Crkva je naš dom. To nije samo naših biskupa od pape, ona je tvoj dom. Znači, sin je ujedno onaj koji preuzima odgovornost za svoj život, za svoj poziv i poslanje koje ima. On je spreman doći prvi u vinograd i otići zadnji iz vinograda, ali ne zato što se boji gospodara i ima nekakav svoju korist, već to, kako sam spomenuo, osjeća kao svoje. I sad, ono što je jako važno za vas i što vam želim reći, ne morate misliti da to treba ići naglo kao skok. Ja pogledam svojih zadnjih 20 godina sa gospodinom i vidim da sam bio u tolikim lažima, da sam bio u tolikim borbama, tolikim ranama. Ja vam nisam prije mogao govoriti pred dvije osobe. Gdje bi bile dvije osobe, ja bi se zbrkao, da ne govorim tri. Vi to ne možete zamisliti koliko je ta bila zbrkanost, nesigurnost u meni. A što je Bog napravio? Ja sam ga tražio, padao sam, mnoštvo puta sam padao, ali sam se dizao. Čitao sam njegovu riječ, ustrajao sam kao vi, išao
na vjeronauke, priključio sam se molitvenoj zajednici, počeo sam proučavati, počeo sam prepoznavati svoje padove, počeo sam otkrivati, pa čekaj, zašto ja non stop u svojoj glavi čujem ili mislim ne vrijedim, a Božja riječ o tome kaže suprotno. Počeo sam otkrivati svoje korijene. Počeo sam vidjeti gdje su te laži ušle u moj život. Od ranog djetinjstva. Od ranog djetinjstva. Čak neke stvari sam prepoznao da su bile još od majčine utrobe. Ja? Gdje mama je osjećala se ovako ili onako. Nije ona kriva bila. Ali je to ostavilo dijete upija sve ono što osjeća od okoline. Bog je htio da se Isus rodi u savršenoj obitelji. Josipa i Marije. I tamo je bila savršena ljubav, savršena sigurnost. On nije morao koristiti vlastite manipulacije, psihološke načine, razuma ovog onog da se sačuva, da se spasi, da se obrani. Jer je osjećao svu ljubav. A mi ako to ne osjećamo, to nam kaže psihologija, mi moramo koristiti vlastita oružja, vlastite načine kako se braniti. Kad nas netko odbaciva, možda ti odbacivaš drugog. Imate ljudi koji se neki koji se povlače, ima neki koji tada kreću u napad, počinju vas napadati. To je sve od tog korijena, sve dolazi iz toga. I ono što vas želim posebno ohrabriti, vi ste mladi, koliko vidim većina vas, dokle je biljka mlada, dokle je stablo mlado, ono se da povijati, ono se da oblikovati. Jedan put kad postane staro, jako je teško promijeniti sve te obrasce. Možemo mi prihvatiti srcem i povjerovati da je Bog naš otac, ali ne uspijemo ući u puninu onih blagoslova. I zato vam želim reći i dati vam to ohrabrenje da se ne bojite, da se ne bojite iskoračiti, da se ne bojite biti oni koji će tražiti, kucati. Ja sam neprestano govorio, gospodine, kad bi nešto kucamo, Božja riječ kaže kucajte, otvorit će vam se, tražite i naći ćete. Budite oni koji traže. Bog voli one koji pitaju, koji kucaju, koji se bore. Bože, trebam te, otkri mi to. I ako budete radili na sebi, ako budete dosljedni, možete izrasti u ogromno stablo, kako kaže Božja riječ, gdje će mnogi doživljavati pod vašim utjecajem, pod vašim svjedočanstvom, pod vašim primjerima, upoznavati da su i oni ljubljena djeca Božja. Moći ćete imati zdrave brakove, imati, možemo reći, odgojiti zdravu djecu. I zato želimo hrabriti, ne bojite se. Ne bojite se. Božja riječ, kad dolazi onaj izgubljeni sin, otac mu daje nove haljine, daje mu novi prsten i daje mu sandale. On mu vraća dostojanstvo. Koje je naše dostojanstvo, kaže u 1. Petrovoj? Vi ste izabrani narod. Vi ste kraljevsko svećenstvo. Sveti narod. Božji puk. Božji puk. Po krštenju svatko od nas je postao kralj, svećenik i prorok. Po krštenju smo svi kršteni u Krista. Po krštenju sve ono što Kristu pripada je tvoje. To si ti. Možemo li to prihvatiti? Ako je jedna mladica prikaljena na jedno stablo, na jednu lozu, sav sok koji prolazi, ona je postala dio te loze. Mi smo ti koji smo na njega ucijepljeni. Mi smo ti koji, ne samo da smo posvojeni. Čak jedno tumačenje sam čuo, evo još malo pa smo gotovi, tumačenje sam čuo da je kod Rimljana, kad Sveti Pavao govori, on je bio onaj koji je bio Rimljanin, poznavao je, da ako su roditelji nisu željeli neko dijete koje im se rodilo, mogli su ga čak odbaciti. Ali ako su ga jednom usvojili, neko dijete, više ga nisu mogli odbaciti. Morali su ga zadržati. Vidite, Bog je nas, svakoga od nas, kad nas je posvojio, uzeo za svoju obitelj. I ti si dio njegove obitelji. Ti si dio više njegove obitelji nego vlastite obitelji. Zato, dragi mladi, dragi prijatelji, budimo oni koji smo sol i svjetlo. Budi onaj koji će pronositi tu istinu po ovom gradu. Predivno je kad hodate kad je Sveti Antun, Antunovski hod, kad svjedočite tako, kad vas ljudi vide, takvi trebamo biti u svakom trenutku. Sad zamislite ako svatko od vas bude poznavao ja sam sin, ja sam kćer, ja sam ljubljena, ja sam prihvaćen, ja sam onaj koji jesam u Bogu.
Pazite, Isus Krist je bio u trenutku, zašto je bio osuđen na smrt? Zato što je u jednom trenutku rekao, ja jesam Sin Boži, ja jesam. Ono što je omogućio tebi. To je đavao, onaj koji dolazi da nam to ukrade. Zato te pozivam, bori se. Ustani. Ustani i ne puštaj svoj identitet. Tvoj identitet nije u fakultetu koji je jako dobar, u poslu koji radiš, u najljepšoj djevojci možda koju imaš. To nije tvoj identitet. Jer to sve će proći, sve će se promijeniti. Sve će to postati ružno možda jednog dana. Ali jedino što će ostati, ostati će tvoj identitet. Da si ljubljena kćer. I ništa i nitko to neće moći ukrsti. I zato te ohrabrujem i budim oni koji nosimo svjetlo. Amen.